isto tako i glupih odredaba. Glupih odredaba, kao što je odredba u Zakonu o sigurnosno-obavještajnom sustavu Republike Hrvatske koji ide godinama unatrag, ne, da je predlagatelj, jedini zakonski ovlašteni predlagatelj ravnatelja vojno-sigurnosno-obavještajne agencije, ministar obrane. Kako sam to? Zašto on? Čovjek koji je ono, praktički lijeva ruka, izvršitelj premijera. A imenujemo supotpisom premijer i onda ja. A sad pazite dalje. Inicijativu za razrješenje može podnijeti predsjednik, kao vrhovni zapovjednik, predsjednik vlade ili vlada, svejedno, i sabor. Gdje je ministar? Dakle, on, njemu je data ona izvorna, dakle, ono visceralna, ono utrobna ovlast da izmisli osobu koja će biti kandidat, to vjerojatno radi samostalno, ne konzultira se sa svom strankom, ne, i onda nestaje iz priče. Nestaje, dakle, on ovo izvješće čak nije ni dobio. Dobili smo ga samo Andrej Plenković, ja i Andrej Plenković. Ja kao predsjednik, cijeli niz potpuno glupih rješenja s kojima sam se kao premijer susretao manje, imao sam na kraju krajeva i dobre ljude na čelu tih sustava, doduše i sad je na čelu SOA jedan za sada vrlo ozbiljno i odgovoran čovjek, Plenković je prijedlog koji sam prihvatio prije 2,5 godine i to je to. Dakle, ne vidim, mislim, šta da očekujem od Banožića koji se ponaša onako kako u svakom trenutku može ako se nekom treba napit krvi, i ako to može. Dakle, čovjek koji šalje ljude u penziju bez veze, koji se iživljava na brigadirima, zapovjednicima garde, koji mene dovodi u napast, odnosno u iskušenje da se naprosto ono osvetim nekome za kog procijenim da s njim pije kavu. Ja to nisam napravio. Kadrovska rješenja Plenkovića sam prihvaćao. Jedinog ambasadora kojeg smo imenovali ove 2,5 godine, što ne smatram svojim najvažnijim poslom, sam prihvatio na Plenkovićevu inicijativu u Beogradu.